Na snazi je i novi zakon o javnoj nabavi od kojeg poslodavci dosta očekuju. Ponajprije zato što najniža cijena više ne mora nužno odnijeti pobjedu na natječaju. Iako je država lani bila manje aktivna s natječajima jer se uglavnom bavila izborima i sama sobom, činjenica je da se velik dio poduzetnika oslanja na državu kao glavnog partnera. Kako ne bi kada se godišnje ondje vrti oko 40 milijardi kuna. S početkom 2017. na snagu stupa 16 zakona koji će regulirati poreznu reformu. Jedan je od njih i novi zakon o javnoj nabavi, prema kojemu je kriterij za odabir ekonomski najpovoljnija ponuda. Naime, mogućnost odabira drugih kriterija prema zakonu postoji, ali zato je vrlo bitno krenuti sa intenzivnom edukacijom javnog sektora, naručitelja u sektoru javne nabave, da bi jednostavno doveli te naručitelje do toga da oni budu dovoljno hrabri provesti mogućnosti koje im taj zakon pruža. Zemlje članice EU ponajprije štite svoja gospodarstva. Naš zakon o javnoj nabavi nikada dosad nije protežirao domaće gospodarstvo. Uvijek uz argument, otkad smo članovi Europske unije ne možemo protežirati domaće. Možemo, itekako. Sintagma natjecanja kod nas još uvijek se shvaća pod onom sintagmom ajde da mi dobimo nešto što je najjeftinije. Ono što moramo reći, ovaj zakon je ipak nešto što Hrvatska do sada nije imala. To je prvi puta da imamo zakon koji dozvoljava jedan vrlo, ja bih čak usudio reći, liberalan okvir u javnoj nabavi. Bivši ministar gospodarstva Panenić tvrdio je da se na 40% natječaja javlja samo jedan ponuđač, onaj kojemu je posao javne nabave i namijenjen. Natječaj koji je bio u Varaždinskoj županiji vezano za razvoj Varaždinskih toplica, gdje se natječaj doslovno napisao za jednu tvrtku. Gdje se za jednu austrijsku tvrtku doslovno napisao natječaj u vrijednosti 2 milijuna kuna, mi za takav natječaj nismo mogli niti konkurirati. U HGK kažu da naručitelji u Hrvatskoj nisu upoznati s time tko što proizvodi i zbog toga su odlučili pokrenuti online katalog hrvatskih proizvoda. On sadrži sve potrebne podatke o proizvodu, dakle tehničke specifikacije, troškovničke stavke, opise proizvoda. Katalog je lagano za pretraživati, on se može pretraživati i po nazivu i po CPV oznaci. Novi zakon isto tako predviđa da se javni naručitelji kod velikih nabava moraju konzultirati s tvrtkama i prije odabira napraviti analizu tržišta. Cilj ovog našeg kataloga je da javni naručitelji budu upoznati sa svim onim što se proizvodi u Hrvatskoj, da kada pišu natječajnu dokumentaciju da jednostavno mogu sa stranica, znači Gospodarske komore, odnosno sa stranica kataloga se konzultirati. Novim bi se zakonom trebalo olakšati uvođenje inovativnih proizvoda putem javne nabave, čime bi se novac usmjerio upravo hrvatskim proizvođačima. Kada idu van, kada idu u izvoz, prvo što ih vani pitaju da li ste vi to implementirali u Hrvatskoj. Oni nažalost kažu da nisu, međutim ti njihovi proizvodi su toliko dobri i toliko inovativni da oni zapravo 90% svoje proizvodnje izvoze, a nažalost ne ugrađuju svoje inovativne proizvode u Republiku Hrvatsku. Slažu se svi, javna nabava mora biti alat koji će omogućiti hrvatskim poduzetnicima da dobiju što više posla na domaćem tržištu. Novi zakon, osim kriterija najniže cijene, nudit će i neke druge koje će se, nadamo se, iskoristiti za rast hrvatskog gospodarstva.